Ja imam i dosta osobnih veza sa ovim učilištem i ovom zgradom i prije nego sam radio u Narodnom sveučilištu, a i posle. Dakle, i ja sam počeo ovdje kao amater, pa vjerojatno i ko sadašnja ravnateljica unutar nekih dramskih skupina gdje smo ovdje isprobavali svoje talente ili svoje mogućnosti, pa je to nastojalo kroz moje nekakvo glazbeno obrazovanje u ovoj zgradi, kasnije i kroz neki amaterski rad i profesionalni rad, da bi sad završilo da je moja unuka tu dolazi u ovaj prostor sa svojim interesima. Pučko otvoreno učilište Zaprešić ustanova je važna za cjeloživotno obrazovanje od dječjeg uzrasta do odraslih. Ono je multifunkcionalna institucija osnivača grada Zaprešića koja nudi raznolike obrazovne i kulturne sadržaje, poput tečajeva stranih jezika, informatike, obrazovanja odraslih, likovnih, glazbenih, plesnih i dramskih radionica. Često su organizirane razne društveno-političke i edukativne tribine. Pučko otvoreno učilište djeluje u gradu Zaprešiću preko 60 godina kao glavna kulturna i obrazovna ustanova za djecu, mlade i odrasle. A što zapravo znači cjeloživotno učenje? Obrazovanje ne prestaje sa završetkom formalnog obrazovanja. Dakle, kada smo završili svoje školovanje, srednju školu ili fakultete, mi nismo prestali ulagati u svoja nova znanja i vještine. Mi moramo biti u korak s novim znanjima i također se educirati i stjecati nove vještine. Jedna od najdugovječnijih aktivnosti Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić je škola stranih jezika, odnosno verificirani i ostali tečajevi pretežno engleskog, njemačkog i talijanskog jezika. Ja sam Matej Makek, dolazim iz Brdovca, idem tu u Pučko otvoreno učilište već 7 godina na tečajeve njemačkog i engleskog. Sad sam Tin 4 iz njemačkog i Tin konverzacija iz engleskog. Dosta pričamo na engleskom i njemačkom i zahvaljujući tome smo i dosta i naučili engleskog i njemačkog naravno. Općenito učilište je jako dobro, profesorica se dosta prilagođava nama, tako da svi stignemo naučiti. Mnoge generacije upravo na ovom mjestu po prvi puta susreću se sa stranim jezikom, a većina polaznika ovdje je našla priliku za usavršavanje ili pak pripreme za maturu. Kultura, osim što sukreira identitet kako naroda, tako i lokalne sredine, ona također svjedoči povijesnom i etnološkom razvoju. Pučko otvoreno učilište vršnjak je elektroničkog medija televizije. Paralelno su educirali, informirali i zabavljali stanovništvo, pa je i prvo zajedničko televizijsko gledanje upriličeno upravo u maloj dvorani Doma kulture. Znamo svi da je zgrada Pučkog učilišta bila građena od naših roditelja, od naših baka, od naših djedova. Slagali su je naprosto ciglu po ciglu. I osobno sam na to vrlo ponosna i nekako se osjećam dijelom tog prostora i dakle uvijek kad ponovno se nađem u njemu, uvijek se neke emocije ponovno
probude. Muzej u Brdovcu sa galerijom Matije Skurjenija u sastavu su učilišta do 2000. godine, kada galerija prerasta u samostalni muzej Matije Skurjenija u Novim Dvorima. Naravno, bila je ideja da se osnuje radio stanica Zaprešić. Mi smo uspjeli složiti jednu dobru ekipu uoči univerzijade, iskoristili smo taj moment i zamašnjak u financijskom smislu i pokrenuli sve aktivnosti u roku 9 mjeseci od ideje do realizacije. To je bio jedan veliki posao koji smo tada preselili organizacijski, ali to nije moglo biti pri politici, preselili smo u Narodno sveučilište koje je tada preuzelo i u sklopu svih svoje ove aktivnosti dalje imalo je naravno i radio stanicu Zaprešić. I Zaprešićka knjižnica te gradska izdavačka djelatnost djelovali su upravo u ovoj zgradi na samim počecima osnutka, kao i brojne kulturne udruge i društva. Svoj dom u prostoru učilišta danas imaju Foto, kino, video klub Zaprešić, rasadnik mladih filmskih i fotografskih talenata koji osvajaju brojne nagrade još od osnutka 1995. godine. Smješten u prostorima nekadašnjeg kluba mladih, koji je bio središte kulturnih i zabavnih događanja mladih Zaprešićana. Prostori učilišta dom su i kulturno-umjetničkog društva Ban Josip Jelačić, preteča današnjem folklornom društvu, nastalim prije 40 godina, bio je muški pjevački zbor, jedan od najstarijih u ovom dijelu Hrvatske, oformljen 1921. A već sljedeće godine pokroviteljstvo nad njim preuzima grofica Anka Jelačić, te zbor dobiva ime Hrvatsko pjevačko društvo Jelačić. Danas je izrastao u vrlo popularan mješoviti zbor unutar kulturno-umjetničkog društva koji s ostalim sekcijama i svojim folklorno-tradicijskim djelovanjem doprinose razvoju kulture u gradu Zaprešiću, uspješno je prezentiraju diljem Hrvatske, ali i van granica. U prostorima učilišta sjedište je i glazbene škole Zlatko Baloković iz Zagreba, a od nedavno grad Zaprešić ima i svoju vlastitu osnovnu glazbenu školu. Danas su u velikoj dvorani uz neizostavna i vrlo posjećena gostovanja profesionalnih kazališnih predstava, Pučko otvoreno učilište već tradicionalno razvija svoje glazbene cikluse, od kojih su najznačajniji Zaprešićki glazbeni salon i Nokturno, već tradicionalno održavan u Novim Dvorima. Zaprešićki glazbeni salon odvija se u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta i svojim kontinuitetom i vrhunskim izvođačima zapravo daje ovoj dvorani epitet prave komorne glazbene dvorane u jednom gradu. U okviru glazbenog salona nastupili su mnogi poznati umjetnici. Sada mogu ih se da sve ne nabrojim jer ih je previše, ali recimo Maksim Mrvica, Monika Leskovar, Ljiljana Molnar-Talajić, Ida Gamulin. Sljedeći ciklus je Nokturno u Novim Dvorima. On se održavao 1987. godine, otkad je otvoren muzej Matija Skurjeni. Održano je preko 160 koncerata sa inozemnim i domaćim izvođačima. Posjeta tim koncertima je uvijek zapravo je veliki odaziv posjetilaca. Na tim koncertima isto puno je poznatih izvođača nastupila, tako Arsen Dedić, Zagrebački solisti, Zagrebački kvartet,
Ištvana Remer, Ana Vidović, mnogo je uz 160 koncerata zapravo bilo imena. Treći ciklus je Zaprešićka revija đaka i studenata glazbe. U tom ciklusu mi realiziramo zapravo pronalaženje i potporu mladim umjetnicima i to u suradnju sa glazbenim školama i muzičkom akademijom u Zagrebu. Kao podsjetnik na nekad omiljenu instituciju kina, od 2011. godine djeluje i glazbena scena Kino Kabare s povremenim glazbenim, stand-up i kabaretskim predstavama. A tu su i nastupi revija đaka i studenata, te županijske smotre KUD-ova. Profesionalno naravno da suradnja Pučkog učilišta i turističke zajednice je zaista kroz mnogi niz godina, ne samo od kad je grada, gradska turistička zajednica je mlada, ona ima samo 20 godina, prijašnje turističko društvo, turistički savez surađivao je sa svim ravnateljima, sa svim voditeljima pojedinih događanja u Pučkom učilištu, pa naravno sada kada je to kuća koja ipak ima i veći broj zaposlenih, podijeljenih po djelatnostima unutar kuće, suradnja je bila vrlo uspješna. Pučko otvoreno učilište Zaprešić njeguje suradnju s ostalim institucijama i udrugama s područja grada, pa je često domaćin raznih gostujućih manifestacija i koncerata. Spomenimo Zaprešićki puhački orkestar, osnovan 1950. godine, koji je od tada popularnost osvojio širom zemlje i inozemstva. Prije svega čestitam 60. obljetnicu postojanja našeg Pučkog učilišta, našeg hrama kulture, a ono što želim to je da na neki način dobe potpuno nove prostore, da počnemo u Zaprešiću raditi posao u novim i suvremenim prostorima, a ovo ćemo ostaviti nekim drugim sadržajima. Mislim da bi bilo primjereno za ovako već veliki grad, 30.000 stanovnika i njegovu okolicu, da Pučko učilište i dalje bude perjanica na koju ćemo biti svi ponosni. Prekrasnim baroknim dvorcem Marijin dvor u Lužnici kraj Zaprešića ponovno su odzvanjali barokni zvuci, baš kao i u 18. stoljeću kad je u njemu stolovala grofovska obitelj Rauch. Posebnu kvalitetu i brend grada Zaprešića čine glazbene svetkovine koje su svoje zlatno doba imale u Lužnici. Glazba je u kriznim vremenima ponajviše svetkovina duše, pa Zaprešić kao mladi brzorastući grad visoko obrazovanih ljudi treba prepoznatljiv i kvalitetan glazbeni festival, a pramaljetno razdoblje naglašava raskošnu ljepotu Banovog grada. Vizija međunarodnih glazbenih svetkovina predstavlja Zaprešićku glazbenu bajku koja ugošćuje vrhunske inozemne i domaće glazbenike povezane zajedničkom strašću i potrebom za uspostavljanjem istinske komunikacije s publikom kroz umjetničku izvedbu. Interesantno je to da je to jedno duhovno, privatno i javno partnerstvo i da je to fantastično iskustvo, sinergija koji se pretaču. Zaista ovaj park, ovo dvorište i perivoj i bogatstvo prirode i bogatstvo baštine Lužnice pokazalo se kao sjajno mjesto za održavanje koncerata. Svi mi smo bili svjedoci zaista jednog izuzetnog umjetničkog doživljaja koje su prelili naši umjetnici, ali isto tako i ovi zaista brojni posjetitelji dokaz su da Zaprešić počinje zaista živjeti i duhom kulture. Ostao sam stvarno veoma iznenađen da jedan mali grad ovako na ovakav način sakupi tako zvučna imena. 13. godinu zaredom FA festival otvara svoja vrata u čast legendarnom glazbeniku Jožiki FA. Moram priznati da sam sretan i sam violinista da neko uopće posvećuje pažnju tom instrumentu koji u zadnje vrijeme, a pogotovo u nekoj glazbi mimo klasike nije baš u nekoj ekspanziji. Izbor materijala, izbor i žanrova u stvari, bilo je svega pomalo. I meni se takvi koncerti u stvari najviše dopadaju. Svi su imali svoj ukus muzički, svoj sound. Vrhunski umjetnici
umjetnici različitih glazbenih izričaja svojim izvedbama tradicionalne i autorske glazbe oduševljavaju publiku, baš kao što je to nekada činio i sam Jožika. Evo, ja se tu nalazim u ugodnom društvu, ovoj kulturnoj ustanovi koja postoji godina. Ja moram reći da nisam baš pridonio nekakvom kulturnom napretku i uzdizanju kulture. Ovdje sam se u dve reći navukao i skinuo. Pa evo, osjećam se kao jedan protočni kulturni spomenik. Pučko otvoreno sveučilište, mi smo to nekad zvali Dom kulture, nekad davno dok smo mladi bili, barem moja generacija, i to je za nas fakat bilo sjedište kulture, od kina koje nam je bilo glavno, do knjižnice koja je unutri bila, mjesto sastajanja. Meni je jako žao kad se ta zgrada devastirala pregrađivanjem kojekakvim i uređivanjem i prenamjenama. Žao mi je kad nije ostala onako original kako je bila, jer je to bila jedna prekrasna zgrada i bila je baš za tu funkciju za koju je namijenjena. Dragi prvašići, neka vaše školovanje postane još veselije i razigranije uz podršku Zaprešićkog kazališta za djecu i mlade. Posebna pažnja učilišta kao rasadnika znanja i njegovanje talenata posvećuje se mladim naraštajima. 2012. godine formirano je Zaprešićko kazalište za djecu i mlade, popularni ZKDM. Uz stručno voditeljstvo profesionalnih pedagoga, danas uspješno okuplja djecu i mlade školskog uzrasta s ciljem razvoja, kreativnosti, socijalizacije, poticanja i usmjeravanja dramskih, glazbenih, plesnih i drugih talenata, pa je scena u velikoj dvorani iz sezone u sezonu rezervirana i za brojne dječje predstave. Kultura nema cijenu i ona kao takovo nije vezana uz društvene sustave, vezana uz ljude, vezana uz naše građane. I neovisno o tome da li je Zaprešić, a bio je mali prije 30 godina sa 12.000 ljudi, a danas ima 28, ovo pučko učilište zapravo je ostalo bastion kulture, društvenih događaja i zato kao takovo ima bitnu, prevažnu ulogu u razvoju ovoga našega lijepoga grada. U posljednje vrijeme Pučko otvoreno učilište Zaprešić razvija i njeguje kritičku misao i potrebu lokalne zajednice da sudjeluje u promicanju odgovornosti za stanje u svijetu. Međunarodni skup pod nazivom Umjetnost, izazov i odgovornost 2018. godine organizirao je susret uglednih svjetskih umjetnika i znanstvenika. Skup je tematski objedinio ljudska prava, kulturu i znanost, te istakao njihov značaj prema etičkim i moralnim načelima u doba velikih tehnoloških promjena i novih izazova naše civilizacije. Poezija kao najviša forma ljudskog načina izražavanja. Poezija kao zlatna nit utkana u nasljeđe umjetnosti, nacijepljeno snježnom biljkom autentične, recentne kulture. Pod motom poezija je kroz povijest bila snažno sredstvo preživljavanja i žarna nit u svakom velikom dijelu, te najviša forma ljudskog načina izražavanja. Konferencija Umjetnost, izazov i odgovornost prerasla je u poetski festival Bana Josipa Jelačića, čiji su lik i djelo unatoč povijesne uloge još uvijek nedovoljno poznati javnosti, a ponajviše njegov književni i poetski opus. Iz tog razloga utemeljena je nagrada Konjanik,
u čast sjeni bana, poete, zagovornika hrvatskog jezika i političara zaslužnog za ukidanje kmetstva, a velik je i banov doprinos društvenom razvoju jer bio je graditelj cesta u doslovnom značenju, ali i onih simboličkih koje su vodile k izgradnji hrvatskog kulturnog identiteta. Zato nije slučajno izražen jasan moto u monografiji grada Zaprešića, koji sve više prerasta u zaštitni slogan turističkog brendiranja grada. Zaprešić, Banov grad za dobar život. Ponosna sam što sam u 3 mandata kreirala ponudu programa učilišta i na taj način brendirala neke od vrlo cijenjenih i inovativnih kulturnih sadržaja koji su prepoznati i izvan granica našega grada. Na koncu konca, na ovom mjestu provela sam više od pola stoljeća svoga života i nije čudo što ga doživljavam kao svojim drugim domom, ali ne samo ja, brojne generacije Zaprešićana i stanovnika okolnih općina ovdje su doživjeli svoje prve impresije, prve doticaje sa kazalištem, sa filmom i prva druženja koja su ostala i do današnjeg dana nezaboravna.